Radujući na zemlji, radi vjere istine ukazao
drevni učenike sa radošću primajući uvrede i šibanja, još jači uvredi postao si, posramljajući duhovnim mirom učitelje, glasom blagodarnim Boga si proslavljao, jako već udesni, aleluja. Vreme stradanja, krstonosnog roda Tvoga, svetilo vjede bio si, propovedajući narodu riječ Božiju i carstvo obećano, apostola nasljednik si postao, sa njima u vječnosti vene strane noseći, zemaljske crkve blagodavnost primi, a raduj se drevni mužnog učenika nasljedniče, a raduj se stradajući za istinu, izobličavao si bezbožnike, pa raduj se ravno apostoli propovedniče, pa raduj se ljubavi Božije, svedočitelju, pa raduj se postavljenja bezbožnih gonitelja, pa raduj se prepodobni oče naš Jakove, romanske obitelji. Raduj se prepodobne oči naš Jakove, tumanske obitelji pohvalo. Pusti na željenski krunak, podi si na mnogim, zasio si crkva, zemaljskoj zosime blaženi, vekojima nadaknjući podvižnike, mnoge primjerom. Pravo življa pokazao se u večnosti sa svetom, svetimo nas malikujući pesmom, proslavljaš Boga, aleluja. Thank you.